SDP-a dao izjavu nakon sastanka koju smo imali, dakle to je bio sastanak, takvi sastanci se namjerno održavaju vikendove, mogu trajati dulje jer imaju više vremena, u video formatu da svi zajedno raspravimo što možemo napraviti, dakle kakav je kontekst. Vrlo je važno to i za vas i za sve ciljne skupine, da ih tako nazovem, da razumijemo o čemu se radi. Dakle, trenutno raspoloženje na razini članica Europske unije je tako da zbog ovih novih varijanti sojeva virusa koji su očito pogubniji nego što je to bilo inicijalno, vlada veliki oprez. Kada vlada veliki oprez, onda se jedan dio država članica odlučuje za neke nove restriktivne mjere. Neki ima vrlo strog sustav do sada, onda sve što je strože od toga je jako strogo. Dakle, podsjećam još jednom, postoje mnoge zemlje koje imaju unutar policijski sat, koje su ograničile gotovo sve aktivnosti i to puno, puno dulje nego što je to u Hrvatskoj. I kada razgovaram sa što našim kolegama, što stranim kolegama, oni kad bi došli kod nas mislili bi da je ovdje jako jedan fleksibilan režim u odnosu na ono što postoji kod njih. Dakle, to je vrlo bitno. Zašto je to tako? Zato što smo mi cijelo vrijeme vodili računa o zdravstvenom aspektu borbe protiv epidemije, o gospodarskom, financijskom i ono što je najvažnije, našem načinu života. Činjenica da je dinamika cijepljenja sada zbog ovoga usporavanja distribucije i dostave cijepiva donekle drukčija nego što smo mislili, je još jedan razlog za oprez. Međutim, brojevi gdje ste danas, evo, koliko meni javio ministar Beroš, od svega 130 ljudi, čini se 5% testiranih, je, ali dobro, to je bila nedjelja, je danas novo zaraženih, to je ohrabrujuće, smanjuje se broj hospitaliziranih, smanjuje se broj na respiratoru, smanjuje se i broj preminulih i to je jedna situacija koja je povoljnija nego inače. Mi su to sada idealne okolnosti da smo došli u fazu da možemo reći držimo za rogove prilike epidemiju i u cijelosti upravljamo njom. To nije realno. Dakle, mi nismo u toj fazi i niko praktički u toj fazi. Međutim, nakon jučerašnje rasprave smatramo da zbog činjenice da cijela ova situacija traje godinu dana, što je zahtjevno, zahtjevno za građane, zahtjevno za obitelji, zahtjevno za djecu, zahtjevno za određene navike, dobili su nalog ministri da u dogovoru sa stožerom pripreme 2-3 područja gdje se može napraviti neki manji iskorak tijekom veljače, kako bismo bez nekog većeg rizika mogli zakoračiti u proračun.